Liječenje šećerne bolesti znatno je uznapredovalo u proteklih 100 godina. Sve je počelo 1921. godine, kad je skupina znanstvenika iz Toronta došla do spasonosnog otkrića. Oni su prvi uspjeli dokazati da molekula inzulina može sniziti razinu šećera u krvi kod pasa sa šećernom bolešću. Počelo je spašavanjem života jednom dječaku. No već 1923. godine inzulin se proizvodio diljem svijeta, a znanstvenici su istraživali načine za poboljšanje formulacije, smanjenje učestalosti primjene i zahtjevnosti liječenja. Šećerna bolest do tad je bila smrtonosna, no zahvaljujući inzulinu, prosječna očekivana životna dob osoba sa šećernom bolešću znatno se povećala. Daljnja istraživanja dovela su do spoznaje da postoji više tipova šećerne bolesti i da je šećerna bolest tipa 2 najraširenija. Incidencija je bila u porastu, te su se užurbano razvijali novi lijekovi kao i novi pristupi liječenju. Tehnološke inovacije poput prijenosnog glukometra bolesnicima su olakšale praćenje bolesti, a otkriće HbA1c liječnicima je omogućilo da bolje procjene regulaciju šećera u krvi i ocjene utjecaj promjena životnih navika i lijekova na dugoročne zdravstvene ishode. 1980-ih razvijen je humani inzulin, koji je bio visoko pročišćen i mogao se proizvoditi u neograničenim količinama, a na tržište su stavljene i prve inzulinske pumpe i brizgalice, što je unaprijedilo kvalitetu života bolesnika i omogućilo im diskretnu i preciznu samostalnu primjenu odgovarajuće doze inzulina onda kada im je potrebna. Ubrzo nakon toga razvijeni su inzulinski analozi, koji bolje oponašaju prirodan obrazac oslobađanja inzulina u tijelu. Proširile su se i mogućnosti liječenja za bolesnike sa šećernom bolešću tipa 2, primjerice lijekovima poput analoga GLP-1, koji uz regulaciju razine šećera u krvi kontroliraju i apetit i unos hrane. Proteklih je nekoliko godina dostupna nova generacija inzulina, koji smanjuju svakodnevnu zahtjevnost liječenja nudeći veću fleksibilnost, mogućnost izbjegavanja niskih razina šećera u krvi te smanjenje rizika od povećanja tjelesne težine. Danas je osobama sa šećernom bolešću dostupno više mogućnosti liječenja nego ikada prije, uključujući agoniste GLP-1 receptora u obliku tablete i digitalna zdravstvena rješenja kao što su pametne inzulinske brizgalice i uređaji za kontinuirano praćenje vrijednosti glukoze. Na taj način bolesnicima jednostavnije upravljati liječenjem i kontrolirati razine šećera u krvi. Što onda možemo očekivati? Buduće inovacije uključuju bazalni inzulin za primjenu jednom tjedno, inzulin osjetljiv na glukozu i inzulin s kardioprotektivnim učinkom. Nova digitalna zdravstvena rješenja, revolucionarne terapije matičnim stanicama, pa čak i nadu da ćemo jednoga dana izliječiti šećernu bolest. U društvu Novo Nordisk posvećeni smo rješavanju izazova koje nosi šećerna bolest, te ćemo nastaviti poticati promjene i sljedećih 100 godina.